Futsal Dinamo se usprkos teškom ljetu obilježenom tragičnom pogibijom Matije Capara tijekom jesenskog dijela nove sezone uspio zadržati u vrhu prvenstva. Bez Capara, Grbeša i Škorića, ali sa velikim pojačanjem u liku hrvatskog reprezentativca Jakova Grcića, zakoračili su Zagrepčani još jednu jesen. Ambicije su jasne. Prije svega ambicije kluba su osvajanje prvenstva i kupa. To je normalno. Mislim da klub Futsal Dinamo sam po sebi teži uvijek najvećem i trenutno kad sam bio na početku sezone na razgovorima sa predsjednikom i upravom kluba, otvoreno su rečeni ciljevi i mislim da malo smo loše ušli u sezonu, ali dugačka je sezona i mislim, kažem, polako ćemo raditi svoje i čekati svoju priliku da napravimo te rezultate što uprava od nas očekuje, a tako i navijači. Početak nije bio idealan, neočekivanih 3-3 sa Brodom u dvorani dva doma sportova uz dva pogotka Čekola. U drugom kolu repriza polufinala i uvjerljiv poraz Novog vremena na gostovanju u Makarskoj. Slijedio je još jedan X ovoga puta protiv Crnice da bi prvi trobod Modri upisali protiv gradskog rivala u Spinjaču u četvrtom kolu. Na gostovanju kod viceprvaka Splita nova podjela bodova. Uvjerljivih 5-1 protiv Osijeka i nova tri boda slijedili su kao uvertira za ljepoticu jesen. U dvorani u Gospinu polju Dinamo se našao u zaostatku 3-0 da bi u zadnjim sekundama utakmice Grcić pogodio za 4-3. Koliko je prva HMNL uzbudljivo natjecanje vidjeli smo u idućem kolu. Futsal Dinamo ima vodstvo 3-0 protiv Vrgorca i na kraju gubi 4-3. Gostovanje u Krapini u devetom kolu stiglo je kao naručeno. Dinamo je pregazio Novaka u ligi, a teško je reći koji je pogodak bio atraktivniji. U pretposljednjem kolu proključala je krv u kutiji šibica. Iz napetog gradskog derbija sa Lumnusom Dinamo izlazi kao pobjednik. Posljednjih 40 minuta na gripama začinjeno je golčinom Jakova Grcića za novu podjelu bodova. Bio je to Grcićev peti pogodak i zajedno s Čekolom predvodi sve strijelce. Vedran Matošević se istaknuo sa 7 asistencija. Dinamo je sa osvojenih 19 bodova zasjeo na četvrto mjesto. Proljetni dio donosi neizvjesnu bitku za drugu poziciju na ljestvici kao uvertiru za rat koji slijedi u doigravanju. A kada ideš u rat, nije na odmet imati vojsku navijača.